Kažu misli, mada ne treba još krenuti. Da se treba sakriti. Tako misli kažu. Ne se kao javiti. Ali pokušavaj. Šta će? To je nekakav to je njihov posao. To je posao misli. Da pokušavaju uvijek. A moje je da ih odkantam, ignoriram. Jer kao onako daju to zanimljive nekakve zaključke. Zanimljive zaključke te misle daju i šalju tako svakakve stvarčice, pogotovo ono da će biti nešto negativno da će se desiti. Eto, nešto. A za njih će uvijek biti nešto negativno, nikad neće ništa pozitivno se desiti. Samo da se skupi ta nekakva pažnja, samo da ja obratim pažnju na to. Ali ja ću krenuti obraćati pažnju na neke druge stvari, pričati o nekim drugim stvarima, tako da jednostavno onda te misli neće imati tu snagu. Jednostavno krenem zapošljavati svijest sa drugim stvarima. Mora raditi drugu stvar. Inače bi, naravno, da bi analizirala, prosuđivala, brinula, zamišljala i to negativno. Klasika. A ono najviše što u stvari te misli ne vole i taj svijest, taj ego, kad se uopće priča o tome. To ne voli. Ne voli kad se to spominje, kad se to spomene ovako direktno. To ne voli. Kad se to razotkrije u stvari. Jer to je najveći grijeh što se tiče ega. Kad si ti rekao što je u stvari došlo ti kroz misle. Ali koga briga? Koga briga što misli dolaze i kako dolaze i što one zaključuju. Dolaze i doći će. I to je njihova svrha. A moje samo pokazati da to nisam ja. I to nisu moje misle, ne mene samo dolaze. Nisam ja njih stvorio, nisam ih tražio. Ali su oni meni one su mi samo došle. I pokušavaju me pecat. Tako da ja onda posvećujem pažnju tome. A zašto bi? Tako da ima to je onako interesantno. Postoji mogućnost. Ima mogućnost. U nekim stvarima postoji nekakva mogućnost, postoji nekakve opasnosti, pa kad se radi nekakvi poslovi koji, pa evo, takvi su,
tako kao i recimo sport, baviti se sportom, pa što se može može se očekivati ozljeda. Jel se može? Može. U nekim zbilja velikim rijetkostima se neće to desiti, da neće biti teže ozljede. Ali u nekakvoj većini slučajeva dolazi do nekakve ozljede. Zato jer je to takvo, jer takva je akcija. Tako. Dakle, uglavnom misli to vode tome. Slika je Mitre na jednorogu, i tu je lav, i tu je put, duhovni put, simbolički prikaz težnje. Prvo imamo težnju duše da ide prema Bogu, onda je taj jednorog koji je prikaz prednje suštine čovjeka. Znači, to prednja suština čovjeka je vezana za duhovnost. I tu se nalazi Mitra koji predstavlja, on je kao ugovor. Ugovor kojeg se čovjek drži, što znači da on služi Bogu. Da on će davati pažnju duši i da će služiti Bogu i raditi dobre misli, dobre riječi i dobra djela. I to Mitra predstavlja. Ugovor. Znači tu taj zavjet da kad je čovjek osjetio tu ljubav, da on ih to ispunjava i da tome će težiti i ostatak vremena. Gdje ima tu je i lav kao simbol i lav koji predstavlja vatreno lice Boga, koji pokazuje dostojanstvo i odlučnost. Evo, to je ono što je u stvari prikazano ovdje kroz ovu sliku, gdje je to čisti simbolički prikaz za onoga koji je prihvatio duhovni put i koji je krenuo duhovnim putem. Ova slika njemu daje snagu, jer mu daje informaciju i podsjeća ga, što je bitno, jer dosta je bitno da čovjeka podsjeća na tu stvar, zato jer taj ego u čovjeku stalno njega odmiče ga od toga puta, nego stalno mu nameće nekakve obaveze, probleme, nekakve strahove, nekakve podjele, nekakve rasprave i tako dalje. I onda stalno ga miče sa ovoga puta, a ovo je podsjetnik čovjeku da bi trebao davati pažnju duši i da nastavi taj dio. I da tako treba djelovati. A da onako ignorira sustav, ajme tako to reći. Sad, ja sam baš u nekakvome dijelu gdje je ta jedna stvar gdje jedna misao me hvata, a to me hvata misao zatiranja da je pažnja, to je jasno. Ništa drugo, nego ja joj dajem pažnju, zato me hvata na tome. Ali zbog događaja koji će me danas, zbog nekakvog posla kojeg ja danas radim i koji je taj posao, takav je posao koji onako nije 100% siguran. Uvijek postoji nekakva mogućnost ozljede, ali postoji mogućnost ozljede u bilo kom poslu. Ali evo, misao tako krene i
daš joj pažnju i onda kad krene ta nekakva briga o to Bože nekakvoj budućnosti, onda je najbolje to se izraziti, može reći, ako to ta misao dolazi, stalno nekako vrti se i to, onda pričati o tome u stvari kako dolazi misao, zašto sam ja to obratio pažnju na to, pa i onda pokušati to nekako okrenuti na pozitivno. Ajmo tako reći, da ipak pa i ne treba biti skroz opušten, jer treba biti na oprezu. Pa naravno treba biti oprezan u tim svim stvarima. Sve mora biti. Mora se čovjek biti oprezan, a opet s druge strane ne treba neku preveliku pažnju davati nečemu. I na kraju, što se desi, desit će se. Takav je plan, takva je sudbina. I to je isto nešto što se ne treba to previše zamarati. Postoji plan. Postoji Božji plan i postoji satanski plan. I to je sudbina. I ona se ne mijenja. Koliko god to ljudi htjeli da nije tako i pričali da nije tako, nego da mi svi odlučujemo sve o svemu, to je netočno. Zato jer postoje dva plana. A mi smo ti samo koji onda dajemo pažnju jednom planu i u drugom planu. Ali će ići po planu. A meni je puno draži ovaj Božji plan. To bi puno draži. Pa što god se ostvarilo na tom Božjem planu. Ali on mi je puno draži. Jer na tom Božjem planu postoji jednostavno zadovoljstvo. Mi možemo napraviti dobar izbor. To možemo napraviti. To je ono što mi možemo. Mi možemo se potruditi da napraviti najbolju stvar. Sada. Pošto situacija ima bezbroj, ima bezbroj situacija, sad u tih bezbroj situacija nije svaki put isto rješenje. Sad treba pronaći najbolje rješenje. I kad se pronađe najbolje rješenje, onda kad god dođe do te nekakve situacije, primjenjuje se najbolje rješenje i to je najbrže rješenje i onda rješavamo i idemo dalje. Zato treba iskustvo. Dobar dan. Zato treba iskustvo, zato treba analizirati i napraviti najbolje rješenje. Situacije će se dešavati dok god netko dolazit će te različite situacije dok neko ne nauči. Tako će, kad je pitanje zašto se meni to dešava? Dešava se iz toga razloga da naučiš, ništa drugo. Zato se to dešava. Pa intuicija, to je veza s dušom. Ja bih tako rekao da treba, to treba raditi. Da treba, kad je osjećaj dobar, da to treba pratiti. Jednostavno, sve ti kaže da evo to, sve kaže ti u nekom događaju, sve ti kaže da bi trebalo napraviti ovako, ali ti kaže, ne tako, ne odgovara mi. Iako ti sve se kao, daju ti se svi kao benefiti i ti na kraju, ne. Pa, gle, na kraju, kako bi ono bilo, pa to je onaj i onome dijelu, jer s kim se družiš, takav si. To je baš tako. Iako bi ljudi rekli da nije tako.
Kao da je njima neko nametnut za druženje. To su laži. To su laži. Kako i to? Tako znači, kako posiješ, tako ćeš i žeti. Kako ćeš prostiti, tako ćeš leći. I što daješ prema van, to se vraća. I zato je to sad je taj dio. Čovjek može samo davati dvije stvari prema van. Može davati loše, pa će mu se loše vratiti. Ili može davati dobro, pa će mu se dobro vratiti. I to je ta stvar. Loše je sotonski dio, a Božje je kad radiš dobru stvar. I to je Božji plan. I to je to. Mi ništa drugo ne možemo raditi u ovome svijetu. Samo ispunjavati lošu ili dobru volju. A ova slika je, pa da, to je, da, tako je. Ova slika u stvari onda pokazuje taj nekakav duhovni put i nekakav taj dobri put, Božji put. A on je zacrtan. A na nama je samo da ga ostvarimo. Tako je. I onda, kad se radi ta dobra djela, kad se radi dobre riječi, kad se usmjerava, pa slava isto je. Uglavnom, kad se radi te dobra djela i kad čovjek teži tome da bude dobar, da je radostan, onda je zadovoljan, onda je to čovjek ispunjen. Teži život, pa zar nije to ne može biti radosno, kad teži život, to na kraju, i to se nekako zna, da ti iz mrtvoga težiš života. Također. Da. To o tome bi mogli raspravljati. To bi još reći moglo ići u analizu. Ali dobro, ajde. Neka bude. Jednostavno, nekako shvatiti ovaj dio. Sve što god čovjek radio na zemlji, ovdje, radi za sebe. Ne radi se to za drugoga, nego radi se za sebe. Ako vidiš da je nešto da možeš popraviti, da ne možeš nešto podignuti, vrati na svoje mjesto. Uzmeš, podigneš, vratiš na svoje mjesto i ideš dalje. Čije je to? Naše. To je sve naše. Ako se to može napraviti, ako se da to nešto riješiti, ako možeš sam riješiti to, napraviš to i ne gledaš to nekome si drugom napravio. To je ono kako dolazi misao, a zašto si ti to napravio, to nije tvoje i tako da.
Ako ti to prihvatiš da ti to, kao nije to moj posao, ni to ništa, onda, evo, onda dolazimo počne se razvijati to nekakvo negativno djelovanje. I to negativno djelovanje onda ispada kao, to se stavlja pod normalno. Pa normalno da ja to neću napraviti, zato jer to nije moje, zato nisam napravio. U stvari je to laž. To je itekako tvoje. Itekako tvoje. Apsolutno sve. Što god čovjek prođe, kud god prođe, sve je naše. I to smeće koje mi preko koje gazimo je naše, i to nešto što je pokvareno, što nije na svom mjestu, sve je to naše. I onda čovjek ne radi to drugom, nego sebi. A svijest će reći, tebe se iskorištava, tebe se koristi, tebe ovako, tebe onako, to ne ti treba raditi, treba neko drugi raditi. To lako je za te nekakve zaključke. Takvi nekakvi zaključci dolaze iz lošeg izvora i to treba prepoznati kao loš izvor. I kao loš izvor. I reći da, direktno da mi to dolazi. Da mi to dolazi. I to je nekakav dio koji ljudi su se nekad prije pozdravljali na različite načine, pa među jednima takvim pozdravima je da bude čovjek oprezan. Za što oprezan? Pa da uvijek bude oprezan zbog zvijeri koja je u njemu. Da tu bude na oprezu, jer se to na uvijek nešto želi podvaliti. I da tu da bude čovjek oprezan. I da uvijek pazi na taj dio. Da pazi na te misli što dolazi. I da iz tih misli napravi najbolju stvar koju može za sebe. Koristiti, na kraju je to što? Koristiti tijelo, koristiti svijest da bi služilo Bogu. To je taj dio koji je, kao što je live, gdje ja dođem i kažem podsjetnik na duhovni put, prolazak duhovnim putem, težiti dobrim stvarima, težiti tom osjećaju ljubavi, razvijeti to u sebi. To ja sam onda iskoristio svijest, iskoristio tijelo, da bi to prenio, materializirao. Jer je na kraju ovo materializirano. Ovo je kao nekakva, evo recimo ta slika je materializirana. Ona je prikazana u ovome svijetu. Prikazano je nešto duhovno i prikazano materijalno. To je to je ubacivanje, moje ubacivanje u ovaj svijet. Dobroga Božeg puta. Spajanje s dušom. To je onda moja stvar. I tako sad. I u odnosima sa ljudima, i prilikom nekakvog djelovanja, i odnosa prema sebi, gdje je i moj odnos prema meni, isto tako. Gdje ja pratim unutarnju svoju stranu, pratim ono što se dešava meni. Jesam li ja pravu modu?
ako nisam, da težim da izađem iz toga. A nekakav loš mod, pa to su te napetosti, to su te težnje za tim da nekome nešto objašnjavaš. To su strahovi, to su brige, to su analize, to su razgovori u glavi, svađe koje se dešavaju s drugim ljudima po glavi. Tako da, to je ono što je držati se nekakvoga dobroga duhovnog puta, a s druge strane biti na oprezu od zvijeri koja nikad ne spava. Jer hoće nešto podmetnuti, hoće nešto gurati, hoće nekako usmjeriti pažnju u smjeru kojem ne treba čovjek ići. Tako da i ovdje isto, evo, opet malo se osvrne na live, ono pitanje postavlja se pitanje je li ono što ja radim ispravno, jel treba to nastaviti dalje, a onaj dio koji meni kao dolazi, da je to izrazito ispravno, i da nema nikakve sumnje u to, a svijest je ta koja ubacuje kao da nije ispravno. A svijest je ta koja kao kroz misao, dolazi kroz misao da to nije ispravno i da mi ne bi to trebalo raditi tako ili ne trebalo raditi na takav način. Dok sa strane duše i apsolutno nema nikakve prepreke da ja to dalje nastavim. To je samo kao primjer gdje je nekakva analiza onoga što se radi. I uvijek ta stepenca dalje, koja je iduća stepenca, je li ta iduća stepenca, je to? Je li ja idem dobrim putem? A tek se otkrije ovako, otkrije se tek poslije da sam ja došao do nekakvu razinu. To je kao u igri. Prolazi se nekakvi nivoi. Tek kad si prošao nivo, znaš kakav je nivo. Tek onda. A svijest daje ulogu, ona daje to kao, pa ti si sve postigao, ti sve znaš. A u stvari je to laž. Na kraju je to laž. To nije tako. I ja govorim to, taj uporan dio, ja govorim da ja nisam postigao to, a meni svijest kaže suprotno, kako da, pa da jesi. Pa jesi sve, pa ti si dostigao sve, ti nemaš više što dostignuti. Ja znam da nisam. I pa sad kako to? Ja znam da se taj dio, ukoliko god što god ja radio i koliko god ja strudio ići u jednom smjeru, uvijek će zaključak biti da sam ja dostigao sve. I da tu više nema se što postići i dostići. I to je ogromna laž, ja znam da nije tako, osjećam da nije tako. Tako da imam te dvije stvari. Imam osjećaj po kojem osjećaju znam da ima jako puno još toga. I svakim u stvari danom, kako dani prolaze i kako ja napravio sad recimo nekakvu, prisjetim se nekakve stvari, napravim nekakvu analizu unazad, ja onda znam da sam ja bio na nekom stadiju prije nekog vremena, sad sam došao do nekakvog stadija sad. Pa onda u nekakvim različitim situacijama ja sada promatram, jesam li ja te nekakve poboljšao taj osjećaj prilikom nekakve situacije. I
za sada trenutačno sam primijetio da jesam poboljšao osjećaj prilikom nekih tih situacija. Cilj nekakav, ovakav je cilj. Cilj je biti u svim situacijama u ljubavi. To je cilj. To treba postići. To treba postići, to nije ni malo jednostavno. Mnogi misle da je to jednostavno, ne. To je uvijek taj svijest daje takvu ideju da je to jednostavno postići. Biti u ljubavi u bilo kojoj situaciji. Ne. Prilikom nekog teškog fizičkog rada, kad je naporno, kad je stresno je, biti tad u ljubavi, biti tad u centru, pa svijest voli napadati u tome trenutku. Biti onda u nekakvoj takvoj situaciji, biti u ljubavi kada dolaze nekakvi sotonini agenti, robovi, sotonine sluge, nije ni to jednostavno isto. Gledat što susjed radi i radi krivo. Ne. Tako da, sad tu reći kako ne, došao sam u velike visine, ja sam sada Boga uhvatio za bradu, nisam ja još stigao ni Boga, ni vid Boga, a ne da ga uhvatim za bradu. Toga treba biti svjestan i raditi na tome dalje. Tako, to je to. Radi sebi loše. Kad bi on htio slušat barem. A neće da sluša. A to su svi su puni savjeta za druge, znaš. Tako to ide, tako to svijest daje, uvijek daje tako nešto. Svi ovo recimo, svi će objasniti drugome kako treba skinuti kile jutro. Kako treba ograničiti porciju, jesti samo jednu mrkvu dnevno i onda kile idu dole i tako. A on je prvi ko brod. Pa, primijeni to na sebi. Pa, tako kažem, to ljudi imaju, prvi oni koji to nešto ne rade i nisu, oni prvi se javljaju kao kako bi to nešto trebalo biti. Ili oni koji ne znaju to nešto napraviti, imaju nalete nekakav problem, tehnički nekakav problem, ne mogu to nešto napraviti, onda oni objašnjavaju kako to trebalo napraviti. Ako ti znaš kako treba napraviti, onda izvoli pa napravi pa riješi. Imate i one druge koji se zaposle bez veze. Recimo, neće da uzme ispravno nekakvu stvar koju treba tad koristiti, nego uzme neku, recimo, što ja znam, uzme nekakvu posudicu. Da, oni tamo, kad se oni, onda ću i ja. Tako je, nek prvo oni, pa onda ću ja. I to je taj dio, on je prvi počeo. Pa to je to. On je prvi krenuo. To je, eto, da, ne treba više, to je to. To vam je izgovor broj 1. Što god neko napravio loše, izgovor je, pa on je prvi krenuo. I to je to. Ne treba više izgovora, izgovori su sve završeno.
Oni s tim. A s tim, da, u međuvremenu čovjek zaboravi, pa mogao sam i ja sam pripremiti hranu, a odgovor zašto nisam pripremio sebi hranu, zato jer sam ljen. Zato jer mi se nije dalo. Sam ljen. I kao, ljen sam i ne da mi se. Nema vremena. Da. A kao jedan penzioner koji sjedi 4 sata i priča o tome kako on, kad je on u penziji, on nema vremena. On imao više vremena kad je radio. Pa, ostaviš se priče i kreneš na posao, pa ćeš vidjeti kako ide posao. Jel' tako? Tako i ovo, maknete kao te neke nepotrebne stvari koje radite, vidjet ćete kako ima. To kad radiš, to je kad radiš 12 sati, to jest tad ti nemaš vremena, to je jasno. To je jasno. A zato postoji 12, 24. Ali ja sad govorim, znači, samo ja taj dio, kažem, gdje u stvari ljudi to nekako uzmu negativu, prebacuju na nekoga drugog. To je, ta negativna stvar se dešava zbog nekoga drugoga. Kao ja nemam ništa s tim. Jel? Evo, imate recimo ljude koji se bave tjelovježbom i koji paze na prehranu i takve stvari. I ono što je očigledno nužno, jer oni isto tako rade. Oni pripremaju obroke u jednom danu, za čitav tjedan. Oni krenu kad su slobodni, kad imaju slobodan dan, kad to oni mogu, krenu spremati te obroke. I onda kad je vrijeme za obrok, on je gotov tu, spreman, i on ga pojede i ide dalje. I to je kao jedno od rješenja koje u stvari nema mjesta. Tako da to, da se, svašta se da. Svašta se da napraviti. Kažem, meni nekakav dio gdje ja idem, gdje gledam, kad se obavlja nekakav posao, ja ga gledam obavljati na najefikasniji način, a da opet ja previše se ne opteretim. I nekako je, neću ja sada koristiti sad u nekakvu pilu, u ručnu pilu, pa će lagano to žuljati kad ja mogu uzeti, upaliti motorku i odrezati to u par sekundi. Zašto bi to ja radio nešto što ne treba tako? Ili ako mogu strojem, zašto bi radio ručno? Ali ima tako ljudi koji si nađu posla takvoga, obavljaju na takav način posla i ne kukaju kako je to teško. Postavi se ručnih alata, uzmi stroj pa napravi strojem pa se gotovo. Ali onda nema što kukati. I tako da vam to, i onda kažu, provode ja tu. I onda ti dođeš iza njih sutra dan i napraviš 50 puta više posla. Jer se koristio stroj i tako. A on je išao ručno. I onda je on kukao. I onda nije stigao.
Nevremeno. Svašta. Izbor. I ne treba bježati od tih nekakvih boljih stvari koje čovjek može napraviti. Ako mu je čovjeku date nekakva prilika da može nešto napraviti na nekakav drugčiji, brži način, napraviti tako, pa nije bitan proces, bitno je kako je, rezultat je bitan. To je bitno. Sad ćete vi ići krumpire, nositi vreću jednu po jednu. Uzmete prikolicu, natovarite sve vreće i odvezete. I gotovo. Riješeno. Ili date susjedu da vam odveze. On će to riješiti onda. To je tako da bi trebalo onako stati, analizirati, procjenjivati, probati. Svijest to ne voli. Svijest ne voli ta isprobavanja. Ona voli se držati onoga što je njoj poznato. Ne voli ona ulaziti u nekakve, i zato zašto, iz koje strane. Zato jer se svijest onda mora aktivirati, onda mora raditi i djelovati za čovjeka. Ona to ne voli. To je, uzmite, evo, recimo, učenje nekakve nove vještine, učenje nekakvog novog jezika. Svijest ne zna taj jezik. Ona ne zna taj jezik. Mora ga naučiti. Pa sad, što će vam svijest reći? Ajme, ne da me ovo, bla, bla, bla. Kako je to teško. Pa onda svijest će se držati onoga što zna. Zato jer nije onda pod opterećenjem i onda možete me maltretirati koliko stigne. Nisi opteretio svijest, nema nikakav zadatak, nema što zaraditi. Zna ima sve ovo poznato i onda može čovjeka maltretirati koliko stigne. To je kao medvjed koji zna plesati kada se pusti glazba. I sad medvjed to već radi ovako savršeno. Treba sad medvjeda naučiti voziti bicikl. Pa medvjed se odbija voziti bicikl, neće da vozi bicikl. Tako i svijest, isto tako. Ona se drži poznate situacije i reži na ovu novu nepoznatu situaciju. I tako da treba uletiti u nekakve nove vještine, učiti nova znanja. Da, treba. I vraća se nazad ispitivati jesam li ja te nekakve bitne stvari zapamtio, jer ja znam obnavljati ih. A najbitnija stvar u tome svemu je obnavljati duhovna znanja. Duhovna znanja su vrlo, vrlo bitna za obnoviti, jer to svijest briše. Njoj svijesti od duhovna znanja ne trebaju. Ona s njoj uljez i ona se neprijateljski odnosi prema tome. Dok nekakva stvari što se tiče vezano za ljutnju, agresiju, napade, procjene, strahove, podjele, manipulaciju, dominaciju nad nekim, to je vrlo zanimljivo. Ovo, nekakve simbolika, nekakva duhovna simbolika, ta nekakva težnja putu prema Bogu, to briše. To briše jer to je smeta. I onda to treba opet obnoviti. Ja sam kroz ta nekakva znanja prošao i znao sam te nekakve stvari. I kad se vratim opet nazad, vidim da je to je izbljedilo. Izbljedilo je zato jer je to svijest briše. Neće da to pamti.
Pa sad eto, vrati se opet malo na ovu sličicu ovdje, koja prikazuje, koja ima simbolički put prema Bogu, to jest u stvari put prema Bogu, to je put prema duši. Ima ovdje lava koji predstavlja vatreno lice Boga. Odlučnost predstavlja dostojanstvo. Ima jednorog koji prikazuje tu prednju suštinu, da usmjerenost, smjer u stvari prema duši, probojnost, snagu i čistoću namjere. A imamo onda mitru. Mitra predstavlja ugovor. Taj ugovor, mitra je taj koji simbolički prikazuje čovjek ugovor sa Bogom. Da će čovjek nastaviti dalje raditi dobre stvari i da će služiti Bogu. Da će raditi te dobre misli, dobre riječi, dobre djela. I sad, kao dodatak tome, dobre misli, dobre riječi i dobra djela, dobra misao je početak, dobra riječ je prijenos i dobro djelo je potvrda izbora. I to sve kad se to tako nekako sve to spoji, dolazimo do neke informacije koja u čovjeku budi radost. Inače, još i mitra, ovdje je prikazano, tako umjetna inteligencija to stavila, zrake sunca. Zrake sunca su simbolički prikaz svjetla. Težnje čovjeka da ide putem svjetla, to jest putem Boga. Pošto je bilo iskrivljenja, naravno da je bilo iskrivljenja i svijest voli iskriviti stvari, i onda postoje ljudi koji jednostavno padnu pod utjecaje svijesti i onda iskrivljivaju stvari i objašnjavaju stvari. Tako onda u stvari mitra se povezuje kao sa suncem, pa je sunce, mitra je sunce. Pa zato je to tako. Nešto duhovno se objašnjava materijalno. Ali kao da je zbog materijalne stvari nastalo to nešto. Ne, ovo je nastalo zbog duhovne stvari. Tako da to je kao, kako sam rekao, kao što svijest, ako uzmemo jutro, ako uzmemo da idemo objasniti nešto bankomatu, da on shvati i razumije, toliko shvaća u stvari svijest duhovni put i duhovne stvari. Bankomat je bankomat. Ne možemo shvatiti da treba 100 eura. On, ako vidi da ti nemaš ništa na računu, ne da ti ništa i gotovo. Ti možeš njemu objašnjavati, pričati djeci da su djeca gladna i ne znam što, i da treba za kutije cigara i tako. Možeš ti njemu objašnjavati što god hoćeš, ali on nema čim te ni čut, niti čim imati razumjeti, niti može išta ti to možeš napraviti. Tako i svijest isto ništa ne razumije duhovno. I sve onda sve te stvari pokušava prikazati kao materijalne. Pa onda, ljudi su gledali kao sunce, pa zato pa su gledali mjesec, pa zato su to. Ne. Postoji kompletno jedan svijet koji je čovjeku čovjek ga ne pozna dok ne krene, nek stupi tim putem. On ne pozna.
a tek ga ona spozna kad krene njim i onda kad se okrene, kad se osvrne nazad, onda vidi, evo, sad mi je jasno. Sad mi je jasno kad su neki pričali o tome. Da. Ja samo kao dajem nekakvu poveznicu, kao nekakav, da pokušat objasniti nešto. I sam sebi i onda i vama, koliko u stvari ta svijest nema veze sa duhovnosti. Ne može, ne zna. Nije da se pretvara, nego zbilja ne zna. Svijest zbilja ne zna. Svijest zbilja ne razumije što to znači ljubav. Nema pojma. Tako je isto kao što bankomat ne razumije razum i ne može shvatiti i nema čim shvatiti, razumjeti da vidite da vam treba 100 eura. Možete vi stajati kraj njega, možete vi njemu objašnjavati, to pokaziva slike i videa i vi sami znate da od toga nema ništa. Vi možete njemu pokazivati videa i djece i zabave i ovoga i onoga i mora i to ne znam što. Ništa se promijeniti neće. Tako je za svijest isto. Duhovne stvari čovjek u ljubavi je jednostavno nedostupan za svijest. I onda ako čovjek gleda kao razmišlja, analizira u glavi koliko je što moguće, pa naravno da će reći da je nemoguće. Naravno da će reći, pa normalno je da nema Boga, pa normalno je da takve stvari, pa normalno, pa samo ja postojim. To je normalno. I normalno je onda da kad kaže, kako je rekao, mislim da ako jesam. I to je normalno. A što ćeš? Svaki ima svoj fetiš. Svako ima svoj fetiš i neku potrebu. Tako i ja isto. Da sučem i petljam. Još da mi je vlasti. Da mi se vlasti dočepat barem. Pa da ja zakone krojim i službu šaljem na ljude. Da mi je to barem. Ne bi se svašta pisalo onda po internetu. Samo da je mene malo vlasti. Onda bi ljudi vidjeli kako je to. Pa gle, težnja toga dijela što se tiče stvaranje još jedne realnosti, to je utjecaj svijesti. Jer svijest je svijet za sebe. I taj svijest pokušava stvoriti svoju stranu. Ono teži da kopira Božji svijet. Naravno da je to nemoguće, ali to me teži. I tako je onda kad je čovjek u svijesti, onda pokušava stvoriti, pojačati još taj sustav. I stvoriti materijalni svijet, evo ovo, taj materijalni svijet vječan. Teži se onda tome da čovjek ostane u tijelu. Da živi vječno u tijelu. To su vam sve te želje svijesti. Pokušava se ostati što dulje i teži do vječnosti.
Ali problem je u tome što materijalni svijet, kompletan materijalni svijet je prolazan. I sad, što se tiče naših tijela, naša tijela mogu toliko dugo mogu živjeti, ali vrijeme galaksija, vrijeme kompletnog svemira će na kraju, to će sve nestati. A u odnosu na vječni život i na duhovni svijet, ovo je samo trenutak. A svijest daje tu ideju da treba živjeti u tom trenutku. Da je to najbitnije. I tako ljudi polete, ljudi su poletili, odletili i onda su na kraju kad je bilo kad je došlo razumijevanje da ne postoji vječnost u tijelu, gotovo je. Gotovo je. Pa, mi smo ti koji smo donesli u ovaj svijet i koji donosimo u ovaj svijet Božju silu, tu energiju pažnje. A za Sotonu, onoga koji u stvari upravlja ovim svemirom, njemu je ta energija potrebna. Mi je dajemo onda. Mi dajemo tu pažnju onda. Zato se kroz misli, čovjek se kroz misli dobiva misli koje su negativne, koje čovjek usmjeravaju prema lošim stvarima, da bi čovjek ušao u emociju. Kad uđe u emociju, on onda daje puno više te pažnje sustavu. I tako se sustav hrani. Ali vi ono što na kraju što radite, vi dajete živu energiju, dajete mrtvom programu. Jer na kraju Sotona je mrtvi program. To je to, on pripada materijalnom svijetu. Tako je to sve postavljeno, sve to tako Bog tako složio na takav način. Dao je nama mogućnost, dao nam je svijest, taj ego sa kojim mi možemo opirati, onda hoćemo li mi susjedu napraviti dobru stvar ili lošu. Hoćemo li se mi sa susjedom složiti ili ćemo mi susjeda napasti. Da nema svijesti, da nema ega, mi ne bi imali s čim to napraviti. A ovako imamo. Isto kao što mi nemamo čim letiti, jer nismo tako konstruirani da letimo. Znači, na nama je što ćemo napraviti. A mi se onda bunimo zbog tog izbora. Mi se bunimo jer kao to Bože bi trebao biti izbor uskraćen. Pa, ne bi trebalo biti izbore uskraćen. Zašto smo odlučili raditi nekakvu dobru stvar, zašto smo odlučili raditi lošu stvar? Pa da, to je tako, to je opravdanje, pa nisam ja kriv nego neko drugi. To je opravdanje. Evo, možemo otići na internet i uzet ćemo ljude koji tamo nešto pričaju, diskutiraju, nešto objašnjavaju, odgovaraju, pa pogledajte o čemu oni govore. Ne govore oni o sebi, što oni će napraviti. Oni govore o drugima, što drugi radi. Ko onaj voajer što gleda dok se neko tušira. Ako su oni kreatori laži, zašto onda ovce slijede te laži? Ako znaju ovce da su to laži. To je taj dio. Čovjek kaže, pa ja ne mogu dignuti onu. Pa
Ne moraš, ko ti je rekao da moraš dizati ton? Oni koji ne znaju, već saznaći. Ali mi koji znamo, ne trebaš dignuti ton. Možeš dignuti 10 kila. Eto, pa digneš po 10, doćeš do tone. A ovdje, gledaj, opet, 90% ne zna. Ko ih šljivi? Naučit će kad nauči. Nas 10% zna. A sada ako mi znamo da neko laže i ovo ono, što je na nama činiti? To je pitanje se postavlja. Što je na meni činiti kad ja znam? To se čovjek postavi pitanje. Pa da nešto uradimo, jel? Ali ne da mi, gledaj ovako, ne da mi sada uporno opet grakćemo na ove drugi. Vidi ovaki, kakvi su ovi, ovaki, enaki. Pa mi budimo ono što u stvari oni ne bi htjeli da budemo. Pastir ne želi od ovce, pastir ne želi da ovca prestane biti ovca. Da postane nešto drugo. Pastir želi da ta ovca ostane ovca i da ona daje mlijeko, vunu, jarad. Pa onda mi bi trebali prestati raditi ono što očekuje pastir. U ovome slučaju, ako mi pričamo o tome, ako pričamo recimo o političarima, uzet ću ja primjer političara. Što ne želi političar da se napravi i da se desi? Političar hoće uvijek istu stvar, poruku prenesti, a to je da ja njega trebam. I sve se vrti oko toga, te zamisli da ja njega trebam. Ali ja kažem ovo, ali ja njega ne trebam. Šta ćemo? To je ono, zašto? Zašto ja njega ne trebam? Pa zato jer on radi onaj dio posla koji bi ja trebao raditi, a to je odlučivati. Zašto bi ja njemu davao pravo odlučivanja? Ja ću odlučivati. Ne treba me on da odlučuje. Iako je neki problem, pa ja ću ga rješavati. Ako je nekakav problem što se tiče unutar mene, unutar moje okoline, ja ću ga riješiti. Ne treba me da on. Ako se tiče malo većeg dijela, ako se tiče više ljudi, onda ćemo mi svi zajedno odlučivati. Ne treba nam onda jedan čovjek koji će odlučivati za sve. Nego ćemo mi svi odlučivati. Tako je, to je ono što političar ne želi na kraju. On ne želi da mi napravimo ovo zadnje, da mi odlučujemo svi, a onda tako i onda i ne treba. Sad mi ulazimo u taj nekakav dio gdje zašto ljudi se ne žele riješiti vlasti, ne žele se riješiti političara. Pa moraju naimati krivca. Zato on. Zato oni, a ne žele biti oni odgovorni. Ne žele se riješiti toga. Jer ovako, sve što se desi, neko je drugi kriv.
Uvijek će, a što je netko drugi napravio? Evo uzmimo da će ovako, situacija je ovakva. Velika je zima, pao je veliki snijeg. I onda što ljudi uvijek pregovaraju, a to je kako se očistilo. I sad se postavlja ovako pitanje. A koliko ste vi očistili? Ili koliko sam očistio ja? Tako da će ljudi zbog utjecaja, pa ima taj problem čovječanstva, ima preko ili do 6000 godina. Prije tog razdoblja, to jest malo starije, dalje od 6000 godina, čovječanstvo je funkcioniralo na takav način da su ljudi gledali što će oni dobro napraviti. A ovo pozadnje su počeli, nisam ja, neću ja, zašto bi ja? Ali sam ja glavni kritičar, prosuditelj, ja svakoga komentiram, ja svakoga kritiziram, ja prijavljujem svakoga i svaku sitnicu prijavljujem. Jer neće on meni, zašto je, ali ću ja, kad bi ja došao na vlast, pa bi ja onda nešto, težnja taj vlasti, mržnja, strah, kritika, agresija, podjele. To je zadnje sad, podzadnje. Aha. Zato jer je to tako razdoblje, jednostavno ljudi su se odvojili od duhovnosti, nisu imali toliko jako vezu sa dušom i nisu težili tome. I onda su se posvetili samo svijesti i na kraju oni su samo posvetili se tome egu. I oni su na kraju onda prihvatili da je to tako. Mi smo ego. Ma nema ništa osim našeg ega i nas tijelo i I to je to. Nema više ničega, ne postoji. To je prevara. Postoji, itekako postoji. A onda tu stvar koju ljudi nisu razvijali niti međusobnu suradnju, nisu razvijali niti sličnosti među sobom, nisu pomagali jedni drugima, nisu težili tome da rade taj dobre misli, dobre riječi, dobre djela, da budu u ljubavi, da služe Bogu, da krenu to raditi. Dosta su služili su to. Naravno, radiš dobre stvari i govoriš, radiš loše stvari, misliš da radiš dobre. I nisi ništa radili. I to još gore. I tako. Znaš, nije kaže, a mi smo žrtve. Ne, nisu ljudi žrtve. Ljudi su sudionici i partneri u zlu i zločinu. Ako neko kaže, pa ja sam prevaren, a zašto si dopustio da budeš prevaren? A mene su krivo vodili, zašto straži vodstvo? Što te neko treba voditi? Neko mi krivo rekao što nisi provjerio, što nisi analizirao, što se nisi naučio. A ja ne znam, pa nauči se. Pa nisam ni ja znao svašta. Pa kreneš. I nekak stvari su jednostavno nužne. Nužne su jednostavno se natjerati učiti. To je nužno. Isto kao što je nužno ići natjerati se raditi. Da, zato jer svijest neće da radi. Svijest neće da uči. Treba natjerati tu zvijer u sebi da ona uči i da ona radi. Jer zvijer neće. Kritiziraju, da, kritiziraju iz neznanja, ali otkud dolazi ta kritika? Treba znati koji je izvor te kritike. Izvor kritike je Sotona. To je izvor kritike.
On je taj koji to šalje čovjeku. I to je sad taj, da se razumije, vel? Kad čovjek kritizira, on kritizira zato jer mu je došla misao. Misao je posao Sotona. S tim da je posao, Sotona je poslao misao čovjeku da treba nešto kritizirati i još došla je misao usput, dolazi misao, čija je misao? Pa tvoja misao. Znači, dvije stvari dolaze. Sotona je poslao dvije stvari. Prvo je poslao misli, kad pitaš čije su misli, pa tvoje su. To je laž. A onda ti daje drugu stvar, moram kritizirati. A zašto moram kritizirati? Pa zato jer ja znam, a ti ne znaš. Pa ja ću da tebe objasnim. Jer ti si glup, pa ne znaš. I tako to ide. I eto nas. Kud smo mi došli? Tu smo došli. A ko je od ljudi koji će reći iskreno i reći meni je takva i takva misao došla? Jutro. Nije kraj još, čekaj, polako, tek smo krenuli. A neki još pola sata. Još nekih pola sata, bit će sasvim dovoljno. Bit će sasvim dosta nekako razotkrivanje Sotone. Znači, mi ovaj dio u kojem ja o tom dijelu govorim, to je nekako razotkrivanje Sotone. Kako Sotona utječe na čovjeka? To je ono nekakvo nerazumijevanje, neshvaćanje. Sotona utječe na čovjeka preko misli. I još laže da su to tvoje misli. Ma ja sam ih stvorio, kao ja, to je moje, pa sam ja to smislio. Ma nisam ja smislio ništa, jer ja to nisam tražio. Što mene briga, što tamo neko radi tamo na njivi svojoj, što mene briga, ali meni došla misao, ma da, on to radi, ali ne bi tako trebao raditi drugčije. I sad još dolazi, pa čim ga vidim, ali najbolje bi bilo možda otići sad na njivu, pa mu objasniti da on krivo radi. I onda tako, preko misli ljudi dobiju zaključke i onda se bore s drugim ljudima sa tim zaključcima. I sve to ispada objašnjenje, ti znaš, on ne zna. A onaj drugi isti takav zaključak ima. Isti takav. Vidi ovoga što ovaj dolazi mene objašnjavati, a on isto sam ne zna. I onda ljudi kres. Onda krene kres, a ko u tome na kraju dobije izvuče deblji kraj, pa Sotona. Sotona je uredno nahranjen, ljudi su se zabavili oko rasprava, oko svađa su se, raspravljale su se, dizale se emocije, ta ljutnja bjesnila u njima. I Sotona to, bravo, povijeda je budala kako su nasjele. I to je to. Budale su nasjele. I to svakim našim lošim aktivnostima Sotona se hrani. A mi imamo energije koliko imamo. Mi imamo te energije. Mi smo došli s tom energijom ovdje, u ovaj život i mi je prospamo na što? Mi tu prospamo energiju na svađe, na rasprave, na podjele. Mi dolazimo, trošimo vrijeme kako bi nešto tamo išli nekome nešto napakostiti, kako bi išli nešto njegovo uništiti, kako bi išli njegovo nešto zapaliti, kako bi na kraju nekoga ubili. Pa samo se može Sotona veseliti. Pa on tamo negdje
Evo, da je neko živo biće, da sjedio bi samo, vide budala, vide, bravo, samo naprijed, koljte se, meni idete vi u korist. I to je to, ljudi to tako žustro rade i ubijeđeni, to je moje. Ta mržnja je moja, ja njega mrzim, ja njega ne volim, ja njega ne mogu podnesti, on je takav, on je ovakav, on je lopov, on je lažljivac, on krade, on na. I vidi kako izgleda, vidi kako se obukao, vidi kako ima frizuru, vidi o čemu priča, vidi kako priča, na koji način, pa krivo govori riječi, pa da. Kritike, osude, svađe, naspeve, itd. I nikad uvijek taj nekakav metež u glavi, te misli dolaze, svaki ovakav, svaki onakav. Sotona sve redom. I dok je to sve to, te rasprave dok traju, da su kritike, procjene, analize, ko je kriv, ko je prav, ko je ipak malo dobar, ko nije dobar, vrijeme prolazi. Vrijeme teče, vrijeme ne pita nikoga ništa. Život prolazi. I čovjek je nezadovoljan. I onda mi nije kao, pa otišao sam, susjedu sam, sve sam mu rekao što mu dolazi i ja sam nezadovoljan. Pa naravno da si nezadovoljan. Zato si prevaren. Zato si nezadovoljan. Pa sad to uspješno prevario. Sad to ne ti je poslao misao da susjed ne voli, ne radi kako treba. Svijest skreće uvijek u krivo smjer. Umjesto da bavite se tim duhovnim radom, da idete, da težite prema duši, da budete osjećaj ljubavi, vi dajete pažnju na mržnju, podjele, strahove, brige, brinete o tuđem životu, ispunjavate materijalne želje, kupujete. I usmjerava, u stvari su ta dva djelovanja. Imate djelovanje prema unutra, što je Božije, ima djelovanje prema van, što je sotonsko. To vam je to. Onda se čovjek koji je pod utjecajem Sotone, on u stvari djeluje prema drugim. I misli da treba druge rješavati. A u stvari istina je, koga briga za druge. Drugi će, u stvari, ne možete biti drugima ništa. Znači, ne mogu ja vama ništa. Ja vama zbilja ne mogu ništa. I ne mogu. Ne mogu, vi ste svijet za sebe. Vi na kraju kad pogledate, da, vi jeste svijet za sebe. Vi ste svemir za sebe, vi ste zatvoren svemir, vi ste zatvoren sustav. Ako će se ikakva promjena desiti unutar vašega svijeta, desit će se samo ako vi napravite izbor. I to je to. Ja sam svijet za sebe. Ja mogu napraviti promjene na sebi samo ja. Ne može doći do promjena kod vas da vas neko natjera drugi na to. To ne može. To je tako postavljeno. To je postavljeno od početka svijeta je tako postavljeno, tako je Bog stvorio svijet. Svaka jedinka je za sebe. I svako odlučuje o sebi. A onda odlučuje samo ta dva puta. Hoće li ići tim lošim putem ega, putem Sotone, ili će ići putem Boga, putem dobra, ljubavi. To je sve. Vi, što svijest kaže da ja mogu utjecati na vas. I vama će isto tako. Vi možete utjecati na druge. Ne možete vi utjecati na druge.
Pa trebam ja biti nekakav kralj, pa vladar, pa ja onda bi trebao imati nekakve zakone koji mogu natjerati druge ljude, pa natjerati. A da, možda vi možete natjerati drugog čovjeka, ali on će to napraviti zato jer je natjerat, a ne zato što on to želi. Inače, kada ja već ovaj dio nema raja na zemlji iz toga razloga što mi smo odlučili da ne želimo raj na ovoj zemlji. To je naš izbor, jer mi kažemo da se mi moramo mrziti, da se ja ne mogu dogovoriti sa susjedom, jer ja njemu ne mogu oprostiti, jer on smrad je pokosio tu travu onako kako meni ne odgovara. Zato ja njega ne podnosim. Ne mogu ga podnesti. I ima bolji auto od mene. Ja ne znam otkud mu novci za taj auto. A sigurno nije pošteno zaradio. Ja sam izabrao da mrzim susjeda. Da se s njim ne mogu dogovoriti, da mu ne želim pomoći. Da me smeta. Izabrao sam da provociram susjeda. Da ga izazivam. Da ga činim ljubomornim i da bude zavidan na mene. Tako vam je to. Tako je to. To je naš izbor. Zato jer smo mi napravili pakao na zemlji. Sam sebi. Jer potičemo podjele. Jer govorimo da smo različiti. Pa usadio je mržnju. A mi smo izabrali da tako radimo. Pa nije sad da mi, mi smo dušice, prave dušice, nama je samo to nametnuto. Ne. Mi smo aktivni sudionici. Mi smo to materializirali. Nama je to na poslovu misao, a mi smo je materializirali. Nama on šalje uredno misli. A mi iz tih misli onda izaberemo, sad ću ja njemu smradu objasniti kakva je situacija. Ne znamo. Znači, samo da ga ja vidim danas. A ja njega čekam. Vraća se on iz grada. Da ću ja njemu objasniti kako je on veliki smrad. Mi smo to prihvatili, mi to radimo. A to je ono što ljudi ne žele da prihvate. Da su oni rade loše stvari. On će uvijek opravdavati loše stvari koje rade. Ja sam morao susjeda pričekati na kapi i objasniti kako je on smrad. Pa jesi li morao to napraviti? Pa nisi, ali si napravio. Još plus toga je ga prijavio. Prije nego što je došao smrad iz grada. Ja sam zvao, pa ga prijavio. A onda sam mu došao reći to i to, pa sam te plus prijavio. A možemo i na sud. Tako. A zašto mi to sve radimo? A zašto? Zašto mi to radimo? Zašto se mi dijelimo? Zašto se mi svađamo? Zašto se raspravljamo? Bez veze. To je čisto bez veze. Isto vam je kao to baš to. Kao ono kad se dvoje oni koji imaju po 90 godina pa se svađaju gdje je ta međa. Jel 15 cm ovdje ili 15 cm tamo. Oni imaju 90 godina, jedva hodaju. Ako ih hodaju, dobro. Ali se oni svađaju. Ne, to je moje. Pa što ti je bitno u životu? Je li ti bitno tih 15 cm prašine ili? Je. Nekima je. Bitno je. Tako vam je to. Isto kao ja sad mogu vas, ovi koji ste vi ovdje na live-u, vas napadati, sada provocirati, govoriti kako ste vi glupi. Itd. A zašto? Iz kojeg razloga? Ne. Ja nemam tu svijest, kaže da treba utjecati prema van. A ja kažem ne. Ne treba.
Ja samo mogu onaj dio koji ja mogu reći, dodatnu stvar, dodati plus, prikazati ono što je na kraju. Svijest kaže da treba utjecati na druge ljude, natjeravati ih itd. Ono što je jedino ispravno je dodati dodatnu informaciju, razotkriti sustav, razotkriti otkuda to dolazi. Nije to čovjek smislio. Nije čovjek smislio da napada na susjeda. Ali je to odradio. Ali je to prihvatio. I onda je postao sluga Sotoniji. On je to napravio. Njemu su misli došle, a on je to fizički odradio. On je taj plan izveo. Isto kao onaj građevinar kad dobije onaj plan za praviti nekakvu zgradu i on kreće. Temelje, ovo ono. On je to sa papira prenio u materijalno. Stvorio je tu zgradu. Tako isto i ovdje dobili ste plan da vi sa susjedom se zakačite, da vi njemu stvorite takve neugodnosti razne i vi ste to napravili. A vi ste se opravdali. Kako ste se opravdali? Pa susjed mi poslao u PM jučer. A što ste vi napravili? Pa i ja sam morao to naravno. Pa ne mogu ja dopustiti da on, taki seronje, meni tako nešto govori. On će mene slati u PM. A ne, ja ću njemu pokazati to. I tako. Ja ću njemu pokazati kako se može biti još gori. Ja ću biti još gori prema njemu. I to je taj nekakav... I to vam je to sve vam to dolazi Sotona vam. Sotona vam daje sve te zamisli. A vi svi mislite da je to vaše. Ne, nije to vaše. Zamisli dolaze od strane Sotone, od sustava, od ega, od matriksa, kako god hoćete to zvati. On dolazi, on šalje misli, a mi onda reagiramo. Ili ne reagira. Rješenje je ne reagirati. Naprosto suprotno. Kad ti dođe misao, vidi susjeda, da daš susjedu. Tako je. Dođeš susjedu i kažeš, dobar dan susjed, evo znaš, bio sam baš nešto sam bio u trgovini, evo ti, za tebe. A ego ti govori, trebaš ga napast, trebaš mu objaviti, ne, trebaš lijepo tamo, evo izvoli, počasti se, evo ja častim. Napraviti suprotno od onoga što želi Sotona. Treba to napraviti. To je to. Suprotno napraviti. Onda se čovjek veseli. Jer onda on čovjek nije napravio ono što je Sotona mu izdiktirao. I nije bio ovca. Nego je bio nešto drugo. Bio je lav. Zar nije bolje biti lav od ovce? Pa evo, bolje biti lav. Inače, sad prije nekakvog kraja ovoga live-a, da ja se nekako vratim na ovaj prikaz, stvar što prikaz prikazuje. Prikazuje put čovjeka, izbor čovjeka da se povezuje s dušom, da postaje anđeo i da služi Bogu. Tu je prikazano je lav kao prikaz odlučnosti, snage, dostojanstva, gdje imamo konja koji predstavlja i kretanje, predstavlja i ima rog, kao jednorog, koji prikazuje prednju stranu čovjeka, koja je prednja strana je duhovna, bijela boja je čistoća namjere, iskrenost, znači ta težnja duše da ide prema Bogu. Čovjek kad ima zadovoljstvo, kad osjeti ljubav, služi Bogu. Tako to ide. I na kraju je Mitra
Mitra je tu kao netko koji, u stvari mitra u prijevodu znači kao zavjet, ugovor, dogovor. Kad čovjek napravi izbor, onda daje kao zavjet Bogu, da će služiti Bogu i da će u materijalnom svijetu raditi stvari koje su Bogu mile. Da će se dogovarati s drugim ljudima, da će poštivati druge ljude, da će biti iskren, da će razotkrivati Sotonu, da neće dopustiti da ga Sotona preuzme kroz misli, da će davati tu pažnju prema duši. I to je taj mitra koji onda ima zrake sunca koje predstavljaju svjetlost, težnju prema svjetlosti, težnju prema Bogu. S tim da je još tu i mitra i prikazan je, ima i onaj nekakav apsolutno je tako. Točno tako. Točno tako. Mitra je prikazan kao jedan od sudaca koji je na mostu poslije smrti čovjeka. Jer kad je taj poslije smrti čovjeka, onda osobnost ide na sud i onda na tome sudu se razotkriva pravi izbor čovjeka. Ako je čovjek služio materijalnom, onda će ići tamo gdje treba ići, ako je služio duhovnome, njegov širok je put i ide prema vječnom životu. Na tom suđenju nema da ćete vi moći nešto sakriti to, jer tada se prikazuje vaša unutarnja težnja. Vi možete drugima ljudima glumatati različite stvari, ali na kraju vi jedini ste koji znate izbor koji ste vi napravili. Apsolutno. Apsolutno. I još jedna stvar koja je mitra je i povezan sa bodhisattvama. Ljudima koji su dolazili iz duhovnog svijeta, donesti ljudima znanje ili upute kako postati anđeo. Poslije je došlo do iskrivljenja, mitra je prikazan materijalno, kao vanjski nekakav čin, vanjski ritual, predstavljen je kao nekakav muški kult, gdje je ženama bilo zabranjen pristup, gdje mitra ubija nekakvog bika, to je nekakav vanjski prikaz agresije, krvi, rata, a mitra je u stvari unutarnji dogovor čovjeka sa Bogom. To je izvorna ova stvar, izvorna ideja, i vezana je, duhovno je vezana, a svako ko krene duhovnim putem, te znakove čita puno bolje i shvaća i razumije. I onda se razumije nekakvu ulogu i jednoroga, i lava, i nekakvog znaka vatra, i konja. To je iz zraka, svjetlosti. To je to ono što čovjek kad osjeti to iznutra, kad osjeti ljubav tu, onda kad vidi to nešto, daje mu nekakav sasvim drugčiji pogled. A čovjek može imati dva pogleda. Može imati pogled i svijesti i može imati duhovni pogled. I svijesti mu je sve kiselo, sivo i nebitno i nevažno i materijalno. A iz duše mu je sve radosno i sve zanimljivo. I sve obuhvatno je. Sve obuhvatno je. Nije djelomično. Da. Sad je to kad se taj dio osjeti, onda to treba podgrijavati. To treba tu vatru onda, vatru treba tu stalno podgrijavati, stalno je treba dodavati pažnju na nju.
I onda mi radimo fantastične stvari. Onda nam sigurno neće padati na pamet da zaustavljamo susjeda, da mu objašnjavamo kakav je lopov. Nećemo. Nego ćemo doći, sjesti i uživati. I plus toga još gledaj, ako mi onda vidimo gdje živi, onda ajmo napraviti nešto da nam bude bolje. Ne trebaju to biti krupne stvari, znaš, sitnice. Drugom čovjeku se osmijehnuti. Mahnuti. I razveseliti se. Znaš, razveseliti se drugom čovjeku. Jel to treba? Jel to nešto, jel to puno? Nije to puno. Pa ne moramo mi sada mijenjati ekonomiju države, ne moramo mi mijenjati sada dijeliti stanove okolo i takve stvari. Pa ne moramo mi to raditi. Pa dovoljno da mahneš, da nekome mahneš mu, da mu zahvališ. Da mu zahvališ na nečem. To je dovoljno. Pa da mu uskočiš, pomogneš. To su te stvari koje, pa ne treba velike stvari raditi. U sebi. I to je onaj nekakav dio gdje sklad. Evo, to je isto nekakva riječ koja je vezana na kraju uz mitru. Sklad. Koji je to sklad? Jer imate onaj kad kaže on jedno misli, drugo govori, treće radi. Što je to? To je totalni nesklad. Čovjek je totalno razbacan. To je to. Bio u tome stanju, znam točno što je to. Znači, jedno misliš, drugo pričaš, a treće radiš. I ništa nema veze s vezom. Totalno izvaran, totalno prevaran od strane sustava i Sotone i bio apsolutni sluga Sotone. Apsolutno. Radio loše stvari, pričao druge stvari, a mislio sasvim nešto treće. A sklad je to kada, znači, su usklađene i misli, i riječi, i djelovanje. Kada je to niz. Ono što sam mislio, to sam rekao, a to sam i učinio. I to drugi onda ostali mogu preko mojih dijela utvrditi da je to tako. I sad opet poveznica sa Isusom koji je rekao, prepoznat ćete ih po dijelima njihovima. Jer to je završnica. Završnica je na kraju. Na kraju završnica djelo. Što vi kako djelujete? To ono pokazuje vaš izbor. Je li vaš dobar izbor ili loš? Prepoznat ćete i po djelima njihovima. Kad je ono, znači, ko je u stvari odlučio kome služiti? Jel čovjek služi materijalnome, sotonskome, ili čovjek služi duhovnome, Božjeme? Jel čovjek u ljubavi ili nije? Ne možete vi izlagati. Nemoguće je preko svijesti pokazati ljubav. Ne možete vi to pretvarati se da ste u ljubavi. To se osjeti. Može čovjek to sve lijepo kao pričati, on može sve to lijepo govoriti, lijepo izgledati, fino biti obrijan, ne ovako ja, obrijan, fino ošišan, imati lijepu odjeću i takve stvari. Može imati to sve. I optočen zlatom. Ali mu džabe osjeti se prazan je on je prazan u sebi. Isus je ono što je radio, Isus je dao znanje, duhovno znanje. Isus je dao znanje kako postati anđeo. On je to prenosio. I ona njegova, ono što je on odradio, pa
savršeno. Nakon 2000 godina. Nakon 2000 godina njegova poruka je prenešena unatoč tome što je odmah na samom početku pokušana biti. Ona je pokušana da se iskrivi. Unatoč tome. On je odradio posao, prednio je poruku, Božju poruku. Unatoč tome što su svi pokušavali to spriječiti i okrenuti naopačke. I pokušali su odmah, ali prenešena je poruka. I on imao dvije poruke. On je nekakvu stvar koju je govorio, imala je nekakvu moralnu, prvo je imala nekakvu moralnu vertikalu, kako bi se trebalo kao ponašati prema drugim ljudima, ali ta ista poruka, ta ista priča, ta ista prispodoba je imala duhovno dublje značenje. Koju on onda dijelio među izabranima, koje je on zvao apostolima. Onda je, kao što je to apostol Toma, koji ima evanđelje po Tomi, gdje je u stvari to ono što je on poslije kad je ispričao mnoštvo tu priču, tu prispodobu, poslije je o toj određenoj grupi dublje značenje dao. I onda tako je to išlo. I Isus je ostavio duboko je to ostalo zakorijenuto, jer duhovno je duboko. Svijest je plitko. Svijest je glupa i ne može shvatiti duhovno. Sad, moje lagano nekakvo vrijeme za završiti ovaj live došlo je, stiglo je. Meni, što se mene tiče, lijepo kada dan krene, ovako kada ja pričam o Bogu i o svijesti, lijepo prođe, baš lijepo. Meni je drago onda da i ja isto podsjećam se na ove stvari, na ove simbole, ove razne, jer svijest to briše. I uglavnom, ne mogu ništa drugo nego vas pozdraviti. Sutra nastavlja se dalje, pa onda sutra opet ista stvar, opet ujutro, opet live i opet ćemo, ko zna, imam ja nešto već u asa u rukavu o čemu ću sutra, ko zna, možda ću nešto drugom, ne znam, dan će vidjeti. Vidjet ćemo. Ja vas lijepo pozdravljam i ugodan dan.